Ja sam Branko Mor, rođen sam u selu Dežanovcu, 1933. godine, a imao sam sedam godina kad je počeo rat. Tako da negdje oko Božića, te 40. godine, osjećalo se, što se kaže, rat u zraku i bila je prva mobilizacija starijih godišta na tom cijelom našem terenu budući da je bila zvanična vojska već zauzela cijeli ovaj dio granice kraj drave i da su se popunjavali sa rezervnim sastavom tako su i mog oca digli i taj prvi u prvom razredu moje osnovne škole moj tata nije bio sa mnom ni za novu godinu ni za božić ni za novu godinu da bi tamo negdje je, on se nije ni vraćao kući, bio cijelo to vrijeme gore, ovaj, dolazio je kao na osvrstvo, po dan, dva. Međutim, negdje tamo na veliki tjedan, znači prije uskrsa, jednog noći sam se probudio i tutnjelo je kroz selo užasna o, o, nekakve meni nepoznati zvukovi, u stvari šta je bilo, to su bili kamion za kamionom, sa Njemačkom vojskom, a svaki drugi ili treći vukao top, bilo je tu tenkova. Bilo je prvi put sam u životu vidio i trokolicu i to je trajalo negdje od jedan sat u noći do negdje pet sati ujutro. I tada je naravno, nema više govora da idem u školu. Jel? I u selu se je u to vrijeme najednom pojavila ovaj fama kao dolazit će vam u selu Srbi četnici i mogli bi vas poklast, poklat pa da vam se to ne dogodi. Vi trebate dežurat svake noći. A moj otac, zato što još sa nekolicinama, koji nisu htjeli prihvatiti da idu kao Hrvati u tu ustašku organizaciju, samo, a to je vjerojatno bilo i smišljeno, dobili su pozive i, potrije, i morali se služiti domobranstvo u Bosni gdje zaista vi znate da je to bila banovina hrvatska i da je taj dio bosne pripao ndh da je on njih ovaj, uzeo pod svoje i da, da su ovaj, ovi morali dolje služiti vojsku i ići u rat sa četnicima To je meni ostalo sjećanja, to je mog oca kad je bio u rezervi u, ovaj, u bosni kad se je vratio doma donio mi je mali fes. <laughs> to je bila atrakcija, ja sam to se jako falio s prijateljima i svima je bio interesantan. Ali on je rekao jednu stvar koju sam ja kasnije shvatio, kaže ovdje nešto neće biti dobro. Svaka čast ne, nezavisnoj hrvatski državi, hrvatskoj državi, međutim kako se prema nama obhode koji smo morali ići u rat, to nije, nije ni najmanje pošteno. A šta je bilo? Bili su tamo ustaši koji su pljačkali okolo, pekli janjce i svinje i jeli i živjeli ko bog. Bila je njemačka vojska koja je imala za doručak čaj i kavu, konzerve i tako dalje, a mi smo dobili od cikorije crnu kahu i onaj kruh da može čovjeka s tim bi To nije pošteno prema jednom rodu vojske, to je on odmah izjavio. I sad je dolazila 43. godina, mi u školu više ni ne idemo. Danas dođe jedna vojska, druga dođe drugi put. Na kraju su i partizanske jedinice došle, pa svi spavaju u našoj ovaj, učionici. Ali te 43. godine već su se partizani dobro, dobro ovaj, organizirali i znali su cijele brigade doći kod nas. Mi djeca, ja sam bio 300 metara od ispred crkve i tog doma, tu je su se ljudi skupljali, tu jedna velika ledina, obično su tu jedinice došle. Kad su došli partizani, mi djeca među njima. Kad su domobrani, opet smo među njima. Kad su došli Ustaše, ubi Bože. Dijete, nemam pojma, ali to su bili arogantni ljudi, znate. I nisu nas, ovo su bili roditelji, ti domobrani, isto nečije djeca. A ovo, da, nemam pojma. I jedna vojska koja je došla 1944. mi smo izvali Čerkezi. To su bili ona divizija i valjda neko kaže i korpus. Ukrajinski se predo Hitleru pa su ti vojnici pod komandom Njemaca harali, palili i pljačkali po ovom dijelu Slavonije. Svi su bili na konjima, svi su bili izvježbani. Mi smo izvali Ko kozaci ili, jer su navod, najviše bilo kozaka, ali ja se sjećam da je bilo i mongola i ko zna šta sve nije bilo u toj njihovoj jedinici. Pa onda oni kad su došli u selo, Bože sačuvaj, to se nije moglo, znate. Da, i eto, sad se nalazimo tu negdje na prelazu već u 1944. godinu. Tu se dogodilo opet jedan, je teška jedna stvar, to je bilo 20. 21. januara 1944. Kad je darovarski odred, partizanski darovarski odred iz Imsovca rano jutro u ja mislim da je bila nedelja, krenuo preko našeg sela pređe za papuk za, za, za šumu tamo. I oni su, budući da onda su ljudi sve išli pješke, između tog sela i crkve, a budući da su ti bili katolici, oni su svi išli u crkvu istog. Nisu bili svi, bilo pola Srba, pola bilo Mađara. Oni su išli u crkvu ovdje u Dežanovac, pa je onda tu bila jedna staza široka tu su, tu se se Dakle, nisu bile one seoske međe, nego baš dozvoljeno da se tu prolazi. I taj je odred išao u, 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 u koloniji jedan po jedan i došli su do groblja. iza te naše crkve prema uh, tom keštelovcu tom selu, je iza crkve groblje, a groblja imalo živicu. I to je bilo rano ujutro oko sedam sati Niko nije znao da su u selo došli ustašoj i domobrani. I ne znam kako, oni su zauzeli položaj u, u toj živici na groblju. I kad su ovi partizani došli na 50 metara, ovi mitraljezom Rafalom udarili po njima i ovi su se raspušili, bili odmah mrtvi i pobjegli su na kraj sela prema Blagorodovcu, okupili se i napravili juriš u selo nazad. I oni su uspjeli. Ja sam stanovao tamo kak se, ide, kak se ide gdje se račva put za Putinu ili ideš od ljevo na sela Trojeglavu. Ja sam tu dolje imao, smo mi stanovali i dolazili su partizani ovdje, a gore iznad nas je bilo staro groblje oko kojega je išla cesta za Trojeglavu i tu su se ovi našli domobrani i Ustaše i dali su otpor partizanima koji su dolazili cestom. Iako djete i moja baka mi smo gledali kako ovaj, Ovi pucaju iz mitraljeza, jedna ženska drži metke da, da ne vibriraju na ove gore. I oni su potjerali te domobrane i ustaše do sredine sela. Međutim, to vam je priča koja je nevjerojatna. Ustaše su vidjeli šta im se događa i poslali su po tenkove u Darva. I tenkovi su došli na vrh sela. I sad su uzeli od seljaka zaprežna vozila da ih dovezu, da se neću da tenko idu na centar. I sad, kad su partizani sa tri strane došli na centar, ovi opalili tenkova po njim i to je bilo onda dar mar, onda su partizani utekli, ko je ote, uteko. Ja sam, ovaj, i mene mati, to je trajalo negdje od sedam ujutro do dva sata bila bitka. I da ta naj, najgorija ofanziva gdje je jako najviše stradala, ta 12. Slavonska je bila na Papuku kad je to bilo zadnji onaj udarac Njemaca koji se povlačio od Grčke i to je bilo, više iza toga su napredovali svi samo ovi su gubili. Kad su prošli, više se nikad na taj teren. I, i, ali su napravili dar mar, jako je puno poginulo ljudi. I sad je ovaj, bio takozvani, Njemci su ga zvali Virovitički mostobran, tamo negdje u Podravini, od Osijeka do ovdje, tu je bio veliki stacionar uh, svih mogućih tih vojski pod komandom Njemaca. Tu je bilo i Ustaša i Domobrana i, i ovaj, Četnika i Bugara i ne znam šta, svašta tamo nije bilo. Oni su držali otpor. A, jedna, a Išla je jedna, 1940. su so je zvali Makedonska divizija, koja je imala zadatak da to probije do Garešnice uz u, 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 Nizilovu. I tu su bile strašne borbe. U mom selu nije više se pucalo, ali se pucalo iza Krištelovca, tamo je već bila toplica, između toplice i rijeke Ilove tu je bio Krkljanac i u Dežanova su vodili, vozili te e, mrtve partizane, ja mislim da jedno 70. Najprije su im seljani radili od nasaka sanduke, kasnije više, su ih samo slagali, sipali zemljom. I šta se sad dogodilo s tim mrtvim partizanima? To su bili svi i jedan su bili Srbi. Jer kako je ta 14, 40. Makedonska išla, ona je mobilizirala celu Srbiju gdje je prolazila. To je, svi i jedan su bili Srbi. Čak su bili, to su bili mladi dečki. Bili su u onim čakširama, imali su na sebi ona jelek, imali opanke. I sad, negdje tamo kad smo mi krenuli u tu školu, negdje 9. 10. mjesec, dolazili su njihovi roditelji da iskupavaju i voze. To je bilo, oni su dolazili, nisu znali gdje je to njihov sin, pa su sve prekopavali. Pa sad nađu kao taj je njihov. Izvadili ga van, a mi djeca kod djeca, idemo u školu, idemo u škole, idemo vidjeti šta se dešava. Da svoje sam oči vidio, kad su skidali opanke, samo ostane djete, ti vidiš, oni možda i ne vidi. Vidim bijelu kost pa mu skidaju jelek i onu košulju, pa ostanu već, već je to pretrunulo, ostalo rebra. A bio je jedan vrlo neugodan vonj. To je išlo opod... I onda je da bude stvar ljepša, muha koliko hoćeš. To, to, je bilo strašno. To je isto jedan doživljaj šta sam doživio kod znate To su isto zapravo mladi ljudi bili masno. Ma mladi, 16, 17, od 20 godina. Sve mlado to. Kaže, a nisu se, manjine stotine ih je poginulo. Jer isto tako je zakopavani su u ona neka sela malo dalje, ali s druge strane ilove, znate. To je strašno jel? To, to je užas. Jedan. Po vašoj procjeni, da li su ljudi koji su se priključili ustašama ili dobrobanima, zapravo znali čemu se priključuju i što ih čeka i kako će? Nisu znali. Ne mogu ja reći da svi nisu znali. Ali ja mislim da ogromna većina, svi su očekivali ovaj, da imaju svoju državu. Znate, to je bilo i da nisu napravili to, ti ustaša što su napravili. Pa ljudi bi možda zadržali tu državu. Šta se dogodilo? Pa evo, promislite. Došli su na vlast, kažu desetog, nije. Pavelić je došao petnaestčetiri Da bi di, onaj od Slavka Kvaternika sin došao u Bjelovar i tamo u selu Gudovcu dao sa tim svojim lokalnim ustašama ubi ljudi političnih ljudi zato što su Srbi. Mi, to se saznalo najveće onda nije bilo radije nije bilo ovog ali su ciganke koje su dole onda još bile još ih nisu na početku otjerali u logor one su dolazile u selo i rekli ja sam recimo čuo od nje šta se dogodilo u tom gudovcu i sad ljudi su uplašeni znate i, i sad ovaj ići u, u, u takvu jednu organizaciju koja nemilosrdno ubija oko sebe ljude ljudi su bježali od nje i, I sasvim nakaradnu su politiku vođa. A kako i ne bi, ako su njih dve stotine Ustaša bili vi kad je malo izviš, kad je izvršili analizu koje je sve bio u tim Ustišama, najviše su bili sitni lopovi koji su morali iz Jugoslavije utjeći, a bili su svoje baš Hrvati pa su se pridružili. Ja mislim da su oni bili apsolutno, osim Pavelića i još njene dva, tri pismeni, i sve bili nepismeni. I sad taj vama dođe, ima vlast, a još je dobio mogućnost da dobije oružje i da mu se kaže slobodno ubi. Eto, to je bila kakva to mogla biti država. Ne? A bilo je u selu, evo ja znam pa moja familija jedan dio su bili jako veliki privršeni Paveliću i to je trajalo malte ne do kraja rata, znate. I oni su mislili da je to dobra vlast. A i oni su na početku imali svoju propagandu. Vi znate da nije bilo ni, ni soli, ni šećera, ni mačnih, ni ulja, ni robe. Ustaše se dovozili u selo i davali svojim članovima. A to su bili Hrvati. Znate. I sad je odmah to nekako, nije to bila dobra politika. Ja sam Hrvata, nisam, meni ne date ovo me date. I onda ja sam Čeh, zato što sam Čeh, ja ne mogu dobiti uh, sol, ako je tekako potrebno. Dakle, pravili su razdor. To im je bila osnovna greška cijele te njihove vladavine, znate. Ono što se dogodilo da, da je Pavelić u stvari na kraju opet zezno svoj narod, pa im je rekao idete za, menom, za mnom, mi ćemo se predati ovim englezima, a međutim to je bilo zapečačeno sa NDH-om još na Jalti. Mislim, poznate stvar. I onda on nije bježao sa ljudima koji su išli prema celju, nego je on otišao na slovensku za gornju stranu prema Mariboru. I nikad se s nikim nije sastao tih svojih ustaša domobrana i tako A ove su krenuli svi tamo. Pazite, bilo je puno žena oficira, Djeca. To se sve gore, ne samo iz Hrvatske, iz Bosne. Cijeli taj dio od Sarajeva preko Banja Luke pa sve do, do, do Bihaća, sve je to koje je bilo pravustaške orijentirano, se našlo gore. Gore se našlo i Bugara, i Rumuna, i ti Čerkezi su sve tam izgubili. Nisu tamo, ali su i Crvenoj. Americi. To su bile ogromne mase ljudi i došli su te naše brigade i mislim iskreno da, su se, da se nisu ljudski ponijeli. Zaista je bilo tako da je tamo bilo domobrana, koji je, evo, ja znam konkretno neki slučaj. Evo, iz mog sela je bio jedan kuhta, se zvao ovaj... On vam je dospio u domobrane, bio je bravar. I dospio je sa jednim još tu iz, iz Brestovca, on se zvao Matušek, pa su oni u, u Dubrovniku, tamo je to bilo Hrvatsko, bili u radionici ovaj, bravarskoj. ovaj je bio poslovođa Šta su mogli, to su ukrali, prodali civilima, jeli su i živjeli ko lordovi. I kad je došla ta 45-a, i oni su se našli gore. Takvih je bilo puno, međutim, ovi nisu imali pardona. Oni su najprije uzali Ustaše, nije to bilo dobro. Već je bila ipak pobjeda. Istina je, mora se i to priznat, da je mogo Pavelić narediti onda da kad je kapitulirala Njemačka da i NDH potpiše. Ne, oni mi sedam dana se su se gadno tukli po Sloveniji. Znali su da šta će se dogoditi i to se i dogodilo. To su zvali križni put. I u moje selo su dolazili i imao sam prilike vidjeti da su... Nisu oni izgleda ništa dobili za jelo, pa su trčali, bilo je to ljetno doba, trčali na tu vodu, a ovi čuvari, ko zna kakvi nepismeni, mlatili ih toljagama, otukli ih, glave su pucale, to nije bilo na, na čast te nove države, stvarno nije bilo. Neki su od, od mog sela do Darovara i ostali u Jarcima, iscrpljeni i tako da. To je vrijeme koje ne, nije i služilo na čast ja jesam i ljevičar i odbolio sam u Jugoslaviju strašno i danas mi je žao što se to dogodilo, ali šta valja, valja, šta ne valja, ne valja. Ja ne bi bio realan prema sebi kad bi rekao da su to, makar su da na moji, to rade. To nije bilo u redu, stvarno nije bilo. Pa bih htjeo da ti mladi ljudi, povuče se tim strašnim grozotama koja se dešavala i dešavaju i da se na neki način prihvati jedno humanitarnije društvo koje će poštivati čovjeka i demokraciju u tom smislu da ne gledaš ili neko ove ili one nacije ili ove, ove vjere ili one vjere ili je neko ove ili one rase. Ako se to ne postigne na, na, na globalnom nivou, stalno će biti neki ratovi. A najgore prođu neveni ljudi. Neko je rekao da u drugom svjetskom ratu od jednog poginulog vojnika je poginulo sedamnaest civila, ako sam ja dobro, ako ne i više. Pa da se to nikada više ne dogodi.